često piše i dobro je njeno dijete. A mati kao mati redovno šalje pakete. Ujutro na prstima šumlja se da skuha čaj, jer da je gazdarica vidi, to bi bio ružan kraj. Dugo sam je pratio, al me i za njih namjera, reč da o njoj kao pjesnik napišem dva, tri reda. Pošto stižem u novine, tiraš pada, tako da nje ti vidjela o provincijalki moja balada. Gazdarica je dobro joj čak i pisma kao nisam vidjela ime. Kupanje u lavoru i to onako na cijelo, dok gazdi sin kroz kućanicu promatra njeno tijelo. Što stiže u novine, tek kaj ti raš pada, tako dan je i vidjela o provincijalki moja balada. Pošto stiže u novine,